Bog i batina, ima svi da me slušate. Kreni kolo. Ajmo, lagije! Požuljaj. Isprači bjež. Stani kolo. Nevino, čisto, časnika mladog, viđenog stasa, oka zelenog, bistrog. Rasta ih dužnost i volja tuđa na dvije ih strane podijeli. Tužna, očvrsta, čekat je pila, nedil se opet sreli. Dani, mjeseci, godine prošle, ljubav je tinjala ista, al cura pera, ni više tila, u glavi ne bi čista. Tamo, Digatska pomor si stvori. Legenda u peri priča, skončala život zbog beskrajne ljubavi, zbog časnika mladića. Voljeni dom, cesta uska i pusta, na moje brdo vijuga. Kući, rodnome domu, gdje čeka samo me tuga. Na ulazu još uvijek stoji dud star. Rodan i zelen. Od tereta grana svijenih, ploda što liječi ko melen. Šljive opet su rodne, grane im vise doli. Jabuke i kruške isto, sve tata ih moj voli. Kuća, štala i štaganj, klimali si već pomalo. A nekad su bili čvrsti, a vrijeme ih satralo. Prazni zjape odavna, pusti, nikoga nema. Ipak ponosno stoje, čekaju da ih se sprema. Sve isto je, ali i nije. Sve tu je, u sjećanju mom.
kuća, brat, sestra, mama i tata. To moj je voljeni dom. Zahvaljujem gospodici Sabo, koju ćemo čuti opet nešto kasnije. Prije nego što čujemo još nekoliko pjesama iz zbirke pjesama Miris i zavičaja, predlažem da se malo zabavimo, zapjevamo i zaplešemo uz kud Virovitica. Svojoj najbližoj obitelji, mojim dragim prijateljima i malobrojne rodbine u Lici. U prvo vrijeme nisam razmišljala kako moje pjesme imaju neku vrijednost da bi bile objavljene. Mislila sam to su samo pjesmunci jednog stihoklevca. Nisam vjerovala kada su mi govorili dobre su, lijepe su, dok ih nije zapazila moja prva lektorica prve zbirke Lika u srcu, gospođa Dijana Klarić, profesorica hrvatskog jezika i književnosti i diplomirana knjižničarka, a isto potvrdila naša ravnateljica gospođa Višnja Romaj. Tako s pomoć nekolicine prijatelja objavljena je moja prva zbirka Rika u srcu 2012. godine, a sada i druga Mirice zavičaja, a postoje materijale za treću na otom potom. U svakom slučaju koristim svaki trenutak inspiracije opisati jer vjerovali ili ne pobjegne. Nadam se kako će ponekad netko možda slučajno, zabunom, uzeti moju zbirku i pročitati koju pjesmu u Slavoniji, o Lici, običajima koji su također zastupljeni kao i u pejzažima i godišnjim dobima. Slavonija u Liku sjedinjena u mom odgoju i odrastanju te urezane u srcu i duši kada ostane zapisane na papiru pred generacijama koje dolaze. Možda sam malo odužila, ali dopustite mi da se još jednom zahvalim svojim dragim prijateljima Ličanima koji žive u Švicarskoj na pomoći pri izdavanju ove zbirke, to je obitelj Milana Dujmovića koji je ujedno i autor naslovnice kao i slika iz Like, te obitelji Jovanović Ivana. Zahvaljujem se gospođice Andreji Delić na lektoriranju. Na podršci i suradnji. Pozivam gospođu Romaj da se ispred gradske knjižnice i čitaonice obrati ovome skupu. Gospođa Romaj, izvolite. Dobra večer, dobri ljudi, dragi moji Virovitičani, koji ste evo i ovo hladno virovitičko zimsko veče našli načina da podržite gospođu Veru Matovinu Bjondić, što sam sada rekla, i to na najbolji mogući način. Dakle, jedna jako kratka pjesma koja nosi moje ime,
prvi put pronalazim jednu zbirku pjesama pod nazivom, odnosno koja ima pjesmu koja se zove Višnja. Dakle, Višnja i Vera Matovina Jondić u jednoj prelijepoj pjesmi koju se ne da preskočiti. Sada ćemo ići. Višnjine grane, nježne, krhke, a tako snježne, tihe, drijemaju, šute, raskošno ogrnute, snježno načipkane, različito od grane do grane. Miruju, snivaju san, čekajući proljetni